Stadion, odnosno sportski teren u Topuzovom polju, nagrizao je zub vremena i loš odnos ljudi prema okolini u kojoj žive. Ipak ima pojedinaca koji stadion žele vratiti svojoj namjeni, napraviti lokaciju za okupljanje mladih. Uz pomoć gradske uprave i aktivista, mještana ovog područja već se ponešto uradilo. Uklonjeno je rastinje koje je prekrivalo nekadašnji sportski teren. Stadion Rastoka je bio, znači bila su ovdje neka prije rata dva kluba. Bilo je Jedinstvo i Budućnost. I narod se je družio, znači, to je... Igrale se djece i bilo, znate, vode po stotinu. A sad nema nigdje nikog, znači, jedino ovaj klub što je ostao Bratstvo, mi nismo stjeli staviti Jedinstvo, ovo ono Budućnost, stavili smo Bratstvo. Znači, to je to što ja... I želite da on opstane, da on profunkcioniše, da. A da bi se to desilo, treba određena logistika. Da, znači, evo mi smo zagradili dvije strane, vide se, mi nemamo više sredstava. Da bi mogli dalje nastaviti. Eno vidi što nam radi, dole nam obijaju oni što smo napravili mi svojim sredstvima i sabiramo, kupili smo mašinu od svojih sredstava. Ništa više ja što imam reći. Dakle, ovo mogu biti jedan primjer jednog zajedništva, jedne zajedničke akcije u jednom dobru dok vas još vrijeme posluži. Da, da. Da pozovete i sve mještane mjesne zajednice. Da, da. Eno vidjeli ste od otta, znači kad se krene prema Topuzovom polju šta je bilo, šta je urađeno. Evo, može se vidjeti ovdje isto. Znači, ovo je bila šuma. Jer mi smo se digli da ovo očistimo, da sredimo, ima nas u klubu, tim, što smo upravi kluba. Znači, borimo se, mi svojim sredstvima dajemo i čistimo i držajemo. Koliko ja mogu vidjeti, u vama je puno poleta, puno dobre volje. Što reći na kraju, nego da se ubrzo vidimo sa lijepim vijestima da su to već krenuli radovi. Da, ograda je pripremljena, znači, stubovi trebaju doći. Da ovo zagradimo, da nam ne mogu ulaziti auta, da nam ne mogu smeće stresati ovdje ako što je bilo toga. Almir je bio ovdje, vidio je dovuko nam je kontejner, pobrali smo smeće. Zahvaljujem se gradonačelnici Amri Babić koja nam je odobrila sredstva ta da se ovo uradi. Na osnovu poziva savjeta mjesne zajednice Topuzovo polja koji se odnosi na sanaciju zapuštenog terena i stadiona u Donjem Topuzovo polju, služba za lokalni ekonomski razvoj, komunalni poslove zaštite okoline i javne nabavke kao i služba civilne zaštite odazvali se ovom pozivu građana. Zajedno sa grupom građana izvršeno je čišćenje i košenje trave i korova na stadionu i oko stadiona sa pristupnim putom. Tom prilikom ugrađena je jedna i LED svjetiljka na ulazu u stadion. Realizacijom ovog projekta poboljšat će se cjelokupan ambijent kao i povećati bezbjednost svih mještana ovog naselja. Ovo je jedan pozitivan primjer uspješne suradnje Savjeta mjesne zajednice Topuzovo polje i gradske službe grada Visokog. Ovakav aktivizam mještana i saradnja sa gradskom upravom može biti primjer kako poboljšati uslove života u svim mjesnim zajednicama.